Dobar dan, danas ću vas naučiti jedno novo presjecanje koje se zove Butterfly Cut ili ti ga lektir presjecanje. Nadam se da će vam se svidjeti, evo kako izgleda. Dakle, prvo se špil prepolovi na pola, zatim se uzme dvije polovice, ovako se sklope, tu se ovo i to je to. Ok? Eto. Ajmo vidjeti da li je lažno presjecanje. Dvojka karo na vrhu, ok, zapamtite. Presjećam tu. Tu. Ups, ispričavam se, sad sam malo premalo karti, ali uglavnom da, ako želite može biti lažno, ako ne želite ne mora. E sad o čemu govorim, to ću vam objasniti. Evo još jednom čisto da vam ga pokažem kako bi trebalo izgledati. Dakle, tu i okret. Ok, to je to. Ajmo sad pogledati ovo. Dakle, morate znati naravno kako napraviti jednoručno presjecanje sa oba dvije ruke, dakle i sa lijevom i sa desnom, to vam mora biti ono, dobar dan, ok? Naravno, ako ne znate, pogledajte na mom kanalu kako presjeći karte s jednom rukom, imate link ispod u descriptionu, ok? Odnosno u opisu videa. No, kad ste to sad izvježbali ili već znate, ajmo krenuti dalje. Prva stvar koju radimo jest, primite špil u tu poziciju klasičnu, dakle u desnu ruku. S palcem ćete uzeti pola špila u lijevu i zarotirati ga ovako. Znači još jedan put, ovo nije stvarno teško, palac uzima pola i rotira ga u lijevu ruku i lijeva ruka dobiva isti položaj. E sad. Sad ćete te dvije polovice presjeći na način da ih presjecate na običan, klasičan način kao što bi to napravili da presjecate s jednom rukom. Znači potez kojeg svi znamo za dobar dan. Idete ovdje, ovdje karte padaju i ovdje, ok. E, ali to se neće ovdje dogoditi. Zašto? Pa, idete, znači, uzet ćete pola, pola, pola ide tu. E sad, taj vaš kažiprst, čim dođe ovdje, on ide ispod i tu će zaštopati ta dva. I srednji prst, pardon, i srednji prst će zaštopati. Ok, znači tu se neće sad one poklopiti. Kažiprst će ući zatim u tu polovicu, malo ćete staviti sve prste preko, ok. I sa vašim ostalim prstima, dakle ova tri, ćete taj špil primiti skupa sa kažiprstom i okrenut ćete te dvije polovice ovako, ok. Ispričavam se, evo, malo je teško ovako sporije. Tu ih primite i okrećete. Ovaj dio, ostatak držite, znači između palca i ruke, i dlana, evo. Sad ćete sa vašim kažiprstima taj dio lagano ovako rotirati prema naprijed. Dakle, to postižemo tako da srednji prst guram prema gore. I kako njega guram prema gore, špil se rotira. Sad ću ove dvije polovice koje držim u rukama s palcima također rotirati. Pardon, malo je teško držati to sve skupa ovako i ovo staviti gore. Ok, evo mogu pokazati još jedan put. Nije baš lako usporeno, ali probat ćemo. Evo. Dakle, idete tu. Radite presjecanje jednom rukom, stavljate vaš srednji prst tu i sad ćete kažiprst ubaciti unutra. Rotiramo te dvije polovice, tako, ok? Znači između kažiprsta i srednjeg prsta zapravo. Tu je bitan dio, ova dva prsta vam nisu mali prst i prstenjak nisu tako bitni. Tu ih stavljam skupa, rotiram ih gore da mogu spojiti ove dvije tu, ok? I ove stavljam gore, te sve zajedno okrećem. Još jedan put, ok? Znam, možda je malo teže za shvatiti, treba i vježbati. Dakle, tu idu srednji prsti sad unutra. Ovdje kažiprst sad dolazi duboko. Okrećemo ove dvije. Tu, ok? Držim ih između kažiprsta i srednjeg prsta. Ove dvije stavljam iza. Vrtim. I to je to. E sad, ako želite zadržati gornju kartu na vrhu, morate na nju malo paziti. To je da znate koju ćete polovicu staviti kada. Znači, tu mi je gornja karta. Pardon, tu sam malo premalo uzeo. Ajmo ovako, ok. Znači, tu. Gornja karta mi je i dalje tu. Ok, znači sad ta polovica. Ups, ispričavam se, ja vidite da. Ok, znači tu, ta polovica mi ide prva. Pa ova druga. I sad mi je taj as i dalje na vrhu, ok? Dobro.
Još jedan put u brzini, znači tu, stavljam kažiprste, okrećem ovo i ovo stavljam ispod. To je to. I as je još uvijek gore, okej? Okay? To je to, presjecanje je stvarno super, naravno, možete vi ako imate cijeli špil u poretku također i na to paziti, jer je moguće ga zadržati, naravno, ako stavite sve točno onako kako je bilo. Ako to želite izvježbati, izvježbajte, ja obično ne pazim na to, ali na gornju kartu znam često paziti. To je to, nadam se da vam se sviđa, kao što rekao, ovo je osnov svega i u većini jednoručnih presjecanja treba znati kako presjeći jednom rukom. Sljedeći video, sljedeći tjedan vjerojatno. I to je to. Biće trik neki. Hvala svima na gledanju. Lijep pozdrav i ugodan dan. Naravno, like i subscribe. Pozdrav, bok!